Četvrti dječji sajam je ponovo opravdao epitet najveće zabave za mališane i roditelje, kao i najvećeg sajma u zatvorenom prostoru u Bosni i Hercegovini, a pod počasnim pokroviteljstvom vlade kantona Sarajevo i Ministarstva kulture i sporta. Sajam je i ove godine skrenuo pažnju na teme od šireg društvenog značaja, naglasivši proces inkluzije i jednakopravnost svakog djeteta kroz kampanju I ja sam dijete. Uz sadržajne cjelodnevne programe, 60 izlagača, veliku ponudu proizvoda i usluga za cijelu porodicu, posjetitelji su mogli uživati u interaktivnim radionicama, kumenom parku, edukativnim prezentacijama, zabavnim igraonicama, druženju sa maskotama te brojnim poklonima i iznenađenjima. Festivalska pozornica je dala sjajnu priliku da djevojčice i dječaci pokažu svoje talente, znanje, umijeće i rad sa odgajateljima. Dvorana Mirza Delibašić je zato još jedan put obukla bajkovito ruho i pretvorila se u pravi dječji grad. Nakon uspješnog završetka, organizatori najavljuju novo druženje I naredne godine. Vidimo se!